Svaki prostor može se uljepšati dizajnom, materijalom i rasvjetom, ali posebno je umijeće oblikovati ga i dati mu volumen. Pošlo je to za rukom arhitektici Editi Geci, koja je udahnula novi život hotelu u Varaždinu. Radite li posao o kojem ste sanjali kao dijete, spadate u sretnu manjinu u kojoj se nalazi i arhitektica Edita Geci. Svoje snove pretvorila je u predivne projekte iza kojih ponosno stoji, a upravo jedan takav posjetili smo u Varaždinu. Tom prigodom popričali smo o njezinim počecima, dodatnoj edukaciji te izazovima s kojima se susreće. Prve moje igre su bile sa kutijama šibica koje sam slagala jednu na drugu. I baš kad sam diplomirala, mi je mama poklonila moj crtež kada sam imala 3 godine. To mi se sad čini nevjerojatno, ali to je bio presjek kuće. I u tom presjeku su bile stepenice i u pogledu, čak u perspektivi, mali stolovi, stolci, tako da mislim da sam se s tim rodila. U doba kada sam ja diplomirala, tada uopće nije bilo posla. Znači, bilo je vrijeme kada koji god posao da dobiješ, sretan si samo da možeš učiti i raditi. Ja sam u biti imala priliku odraditi svoj pripravnički u jednom izvrsnom arhitektonskom birovu gdje smo odmah radili velike projekte koje tada uopće nisu postojale. Odmah prije završetku pripravničkog staža, Edita je odlučila otvoriti vlastiti ured te hrabro, korak po korak, krenula naprijed. Trebalo je i ludosti i hrabrosti zato što nisam imala nikakve potpore ni od nikoga, niti nikakve pomoći. Doslovno sam došla doma, rekla roditeljima, ja sam dala otkaz i ja ću krenuti sama. Mama je krenula u plač, jesam li ja normalna, ali se to nekako sve kroz nekih godinu dana posložila. Pa za naš ured ja moram reći da je meni velika prekretnica bila jedno dodatno obrazovanje na koje sam se bila odlučila 2012. još. Dobila sam priliku i stipendiju za MBA u Austriji. I to poslovno upravljanje meni potpuno promijenilo i svijest i razmišljanje o arhitekturi. Zato što to je jedna ekonomska znanost koja pomaže da, kao recimo, dodatna vrijednost svakom projektu. Ali svaki projekt arhitekture prolazi kroz nekoliko filtera, a niti jedna, vrlo rijetka osoba u Hrvatskoj znaju sve te filtere prilagoditi jednom projektu. Znači, prvi filter bi bilo zakonodavstvo. Da kad vam neko dođe i kaže ja bi tu nadogradio još jedan kat ili bi zatvorio ovo ili ono, znači prvo i osnovno je legalnost tog objekta. Drugi filter kroz koji prolazi je svakako su financije. Znači, budžet koji ima investitori i da li taj budžet je u skladu s tim projektom ili nije u skladu s tim projektom. Znači, sa premali novac projekt se neće realizirati. I onda dolazimo do filtera arhitekta, znači njegovog iskustva, poznavanja, baratanja tim novcem, materijalima i sa svim ostalim. I zadnji filteri su normalno sami dizajn arhitekta i želje investitora. Tako da, nažalost, nekada želje investitora dođu u treći ili četvrti plan, iako bi oni voljeli da su prvi, to je to prvi plan, ali u startu je vrlo teško predvidjeti sve te okvire unutar čega jedan projekt može postojati. Ovo je postojeći objekt iz 60. godina i zahtjev investitora je bilo ajmo napraviti adaptaciju minimalno. Malo ćemo nešto pofarbati, nove pločice, stavit ćemo par komada novog namještaja, to će sve izgledati super. E sad, iskustvo mi je do sad pokazalo da je najbolje u startu reći da može tako, jer to je jedini način da dođemo do završnog produkta, a onda putem educiramo i investitora i sve ostale, u biti koliki je to opseg posla. Ovo to je nešto što je trebalo biti napravljeno. Ovo to je jedan bio hotel koji je u Varaždinu stvarno dobro kotirao godinama za poslovne sastanke i trebalo mu jednostavno novo ruho. Mi smo se toga odlučili uhvatiti i napraviti jedno mjesto koje bi u Varaždinu bilo upravo to mjesto za poslovne sastanke, za druženja, za vjenčanja, za krizme. Ono što nam najčešće ljudi kažu za naše projekte je da imam osjećaj kao da nisam u Hrvatskoj. E upravo to, ulazak u novi svijet. Mi smo ovdje napravili potpuno jednu novu dispoziciju prostora. Upravo sada sjedimo, znači, na mjestu gdje su bile čekaonica banke. Sada je recepcija i prostor oko recepcije. I nismo mogli sa postojećom dispozicijom prostora postići one efekte koje smo trebali. Nećete vjerovati, ali prije toga je bilo jako puno tih drvenih obloga oraha i ja sam htjela napraviti memoriju prostora postojećih koji su bili, a da opet bude dojem jedne suvremene arhitekture, suvremenog dizajna. Trenutno je svuda u svijetu trend, pa tako i kod nas, art deco, znači zlatni detalji koji se sa tom oblogom oraha dosta dobro slažu i daju jedan dojam luksuza i moći. I tako smo se ovdje odlučili na elemente messinga koji malo podižu tu cijelu atmosferu.
rasvjeta je 50% dizajna interijera. Znači upravo to je svjetlo stvara dojam prostora. Čak bi se moglo bez 50% drugih stvari, ali rasvjeta je apsolutno nužna. I mi smo ovdje postigli dosta sa indirektnom rasvjetom. Znači to su ovi zidni paneli kroz koje se prosijava svjetlost, koji nalazimo u nekoliko tih različitih elemenata i dekorativna rasvjeta koja osim što stvara znači dekorativnost u samom prostoru, daje tu jednu toplinu prostora, znači dojam dobre atmosfere. Vrlo malo ima komodnog namještaja. Ne znam da li ste to primijetili, znači u cijelom prostoru je komodni namještaj minimaliziran. Više smo ostavili prostora materijalima na podnim i zidnim površinama da dođu do svoje maksimalne strukture i jakosti i kako bi otvorili taj prostor što više. More is more. To je naš novi moto u uredu. Više nije less is more, nego more is more. Dajte nam svega, horror vaku i želimo sve ispuniti. Baš nam je to sad zabavno, dosta nam je minimalizma. Ulazimo u jedno novo doba gdje ljudi ulažu više. Imamo prostora za apsolutno sve. Malo se igramo, malo uživamo i možemo si ubiti sve. I sad iz ove jedne perspektive kada je sve gotovo i kada se privodi funkciji, uvijek taj jedan osjećaj zadovoljstva kad čovjek dođe u svoj projekt i vidi da je investitor zadovoljan, da mu projekt donosi ono što je trebao i donijeti, jednostavno radi tog osjećaja čovjek i radi.